napustimo mi sad vježba, idemo malo na umjetnost, na slikanje ili bolje reći na fotografiranje. U Muzeju grada Zagreba održava se jedna zanimljiva izložba koja slavi koliko godina fotokluba? Naime, fotoklub Zagreb je jedan od najstarijih fotoklubova u svijetu. Slavi 125 godina postojanja, bit će to zanimljivo vidjeti. Ove godine Fotoklub Zagreb slavi 125 godina djelovanja. Osnovan je potkraj 19. stoljeća 1892. Izabrali su 125 fotografija, 125 svojih članova, od najstarijih fotografija s početka prošlog stoljeća do najnovijih. Izložbe su organizirali u 9 hrvatskih gradova, a posljednja u nizu upravo se može vidjeti u Muzeju grada Zagreba. Od toga imamo 70 fotografija starih autora koji su iz prošlog stoljeća i 55 autora, odnosno 55 fotografija iz početka ovog stoljeća. Kada smo htjeli napraviti nekako kao presjek djelovanja kluba od najstarijih fotografija koje su, ja mislim, snimljene ovdje početkom 30. godina pa do prošle godine. Na svakoj su izložbi druge fotografije, a u Zagrebu možete vidjeti 81 i to 40 starih i 41 novijeg datuma. Tu je napravljen presjek i crno-bijelih fotografija, znači, s obzirom da se početkom prošlog stoljeća se snimalo isključivo crno-bijelom tehnikom, što se vidi na ovoj strani, do današnjih dana kada su kombinacija i crno-bijelih fotografija, s obzirom da još mnogi članovi vole crno-bijelu fotografiju, ali naravno ima dosta i kolor fotografije. Tematike su stvarno raznolike, znači od nekakvih detalja, od ljudi, od nekakvih slučajnih scena na ulici, pa do nekakvih apstraktnih fotografija ili nekakvih fotografija sa putovanja. Tako da ne možemo definirati nekakvu konkretnu temu s obzirom koliko je puno autora, no možda je toliko i različitih tema. Tematika nije zadana, pa su tu različiti detalji koji snimljeni izgledaju kao fini dizajn. Tu su poznati i nepoznati ljudi, prizori s ulica, fotografije s putovanja, apstraktne fotografije. U klubu smatraju da je hrvatska fotografija zapostavljena i da se o njoj premalo govori s obzirom na kvalitetu autora. Imamo jako puno kvalitetnih i vrhunskih autora koji mogu stajati uz bok velikim svjetskim imenima, kao što su na primjer prvi Tošo Dabac, Marija Brau, Slavka Pavić, koji su stvarno iznimno kvalitetni autori, međutim nisu dovoljno marketinški propagirani u svijetu, tako da se za našu fotografiju jako malo čuje. Ali u Hrvatskoj se fotografija pojavila praktički i kad se pojavila u svijetu, kao što i naš klub, evo, osnovan 1892. godine, to je bilo par godina nakon što se fotografijom počelo baviti, što je izumljen fotoaparat, tako da je to jedan od da smo stvarno išli u korak s vremenom i imali u Hrvatskoj fotoklub puno prije nekih drugih gradova, pogotovo recimo u Europi, koji su danas puno napredniji u fotografiji od nas. Upravo zato da se svijetu pokažu nadahnuća i dostignuća hrvatskih fotografa, ove godine osim u Hrvatskoj organizirane su i izložbe u Austriji, Italiji i Sloveniji, te Australiji i Novom Zelandu.